Dobar dan, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 6. emisiji Hrvatska košarka. Iza mene je Dražen, dovoljno je reći samo Dražen, jedinstveni, neponovljivi, čudesni košarkaški Mozart i svi ostali epiteti kojima su novinari i svi ostali častili ovoga univerzalnog, posebnog igrača. Specifična pojava definitivno u svijetu sporta, ali i u svakom drugom segmentu. Dražen je rođen 1964. godine, 22. listopada i ovih dana zapravo slavimo njegov 55. rođendan. Zamišljamo što bi sve bilo drukčije u našoj košarci da je s nama. Naravno, Dražen je centralna tema i sve ono što se zbiva oko njegove pojave ovih dana, ali bavit ćemo se i ostalim aktualnostima u našoj emisiji Hrvatska košarka, dodirnuti ono što je bilo u proteklome tjednu HT Premier lige. Također se bavimo i košarkašicama, ali rekao za sami početak Dražen Petrović i jedna nova priča koja će vas sasvim sigurno zanimati. Na prigodnoj svečanosti u Muzejskom memorijalnom centru Dražena Petrovića 22. listopada na rođendan košarkaškog genija predstavljen glazbeni spot Dražen za sva vremena. Autor pjesme je poznati glazbenik Stanko Šarić, producent spota Antonio Zadro, autor scenarija Dražen Runje, a spot je snimljen u Muzejskom centru Dražena Petrovića i u Hrvatskom narodnom kazalištu. Spot je samo najava glazbenog mjuzikla Okovani Amadeus, čija će premijera biti na sljedeći Draženov rođendan 22. listopada 2020. godine. U sljedećim ćemo trenucima dodirnuti našeg Dražena iz te pozicije gledišta. Na početku Draženova majka Biserka, koja naravno sjetno proživljiva godišnjicu rođenja svoga sina. Ne mogu lagati, dan je toliko tužan, ali toliko pobjedonosan što je Dražen doživio da jedno ovakvo djelo moćno je pred nama, da svi skupa to stvorimo na jedan fantastičan način, ne samo za ovo podneblje, nego da ide i šire, jer mi znamo napraviti, evo gospođa Taše iz Amerike rekla da to mora ići u Ameriku, tako da i veleposlanik, svi su izrazili želju i mislim da ćemo napraviti pravu stvar. Morala sam odabrati između puno ljudi koji žele stvarati od Dražena, vi to znate, jer i preko vas se medija to uvijek i priča i sve, ali napravila sam, ajmo reći, neku selekciju da bude nešto tako moćno. I mislim da je ovaj projekt, da svi sad moramo stati iza njega. Ova forma mjuzikla je toliko čudesna i nevjerojatna kakav je zapravo bio i Dražen. Uopće ideja? Pa evo, vidite kako oni ljudi koji dođu s tom idejom nekako misle da maštaju. Ali kad se ta mašta pretvori u djelo, onda morate shvatiti da je ogroman rad tu stoji. Kad oni to shvate, neki se uplaše, a neki se ubace tu do kraja. I mislim da ti koji se ubace do kraja, da se njima životni put otvori, kao gospodin Mario Zovko koji je Draženu monografiju dok je bio Žrišport napravio u predivnom izdanju. I zapravo Dražen pomogne ljudima da odskoče na jedan način. I to su shvatili ljudi i zato žele stvarati o Draženu. Obitelj ništa ne dodaje, majka ništa ne dodaje, ali ljudi su shvatili da zapravo Dražen ima nešto i pored toga 26 godina što je otišao, što djeluje na ljude. I to mi je drago, to je njegova, ja sam rekla, najogromnija medalja. Pa evo i gospodin Krač kaže da će to biti jedno opsežno djelo da bi za godinu dana mogli imati premijeru. Pa evo, ja isto tako očekujem od struke da se postavi ono na noge, jer bez rada nema ničega. Vjerovatno su shvatili da Dražen je do svega došao radom, što mi i vi isto mediji uvijek prezentirate mladima. Evo, baš sam jučer pročitala o preskat mi skuplja o Draženu. Kad dođe jedna mlada sportašica, kad su je pitali koga bi najrađe oživila, ona je rekla Dražena, 26 godina poslije. Pa da li tome treba nešto dodati? Ja više ne bi imala šta dodati. Definitivno Dražen je poseban, ali vi ste posebna lokomotiva, ako smijem reći. Ne znam, evo, valjda jesam, ali tu nešto ja ne bi stala na svoju stranu, jer lako vam je nešto radi da se preko vas odvija ako je to djelo tako moćno. A to je Dražen bio. I cijela obitelj nije mogla zamisliti da će Dražen, što godine budu išle dalje, dobivati nekako na jačini, na svemu tome. I sama obitelj je zatečena. Ja nisam osobno, zato što znam da je Dražen takav bio od rođenja. U njemu je bilo nešto što je privlačilo ljude. Tad nije bio ni sportaš, ni zvijezda, ali svi su ga nekako htjeli uzeti kod sebe. To je priča koju mi
mi ne možemo objasniti. Ja zapravo je kao majka ne mogu jer sam i ja od njega učila neke stvari. Tako da je to nešto što nije u našoj moći da možemo objasniti. Za kraj mi smo nekoliko puta razgovarali, ali nisam vas nikad pitao, kad ste vi zapravo shvatili da će Dražen biti poseban? Je li to bila njegova 10., 11., 12. godina? Od rođenja. Kad se rodio u šibenskom rodilištu, liječnik koji je bio na porodu imao je sina Dražena. On je bio Zagrebčan i Postružnik, to je Srećko Postružnik, sad više nije među živima i ja sam po njegovom sinu dala ime Dražen. Ali tad je Dražen imao 5 kilograma i on je, kad bi dolazio ujutro u vizitu, rekao ovaj mali vam je otac svima, bebama, ali on je bio odmah otvorenih očiju, te oči su kao suzne, plakale i smijale. Odmah je bio poseban. Tako kad bi ja kasnije od njegovo odrastanje ga vodila kod liječnika, svi su ga htjeli uzeti za ruku. Dakle, to mi je postalo jasno da je u Draženu nešto što okuplja ljude. Evo, i to se pokazalo godinama i poslije tragedije i evo sad na 55. rođendan, 26 godina poslije, da je to jedina prava istina. To mi ne možemo objasniti, to su ne znam, ja uvijek gledam gore zvijezde, nešto što mi ne možemo objasniti. Ja ne bih htjela to objašnjavati. Evo. I predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša prisjetio se što je Dražen značio našem društvu, ali naravno i mnogo šire. Ja isto mislim da je on danas s nama, da bi sigurno imao vrlo, vrlo značajno mjesto u hrvatskom i svjetskom sportu, jer je bio takva osoba. Ima puno nadarenih, ima puno sposobnih, ali ta energija, ta predanost i ta ozbiljnost u njegovom pristupu sportu je zapravo proizlazila iz njegovog pristupa životu. I sve ovo što se danas tu događa i što se događa praktički svakodnevno u ovom muzeju tu govori o tome da upravo zbog toga i on poseban. Poseban i u tom sportskom smislu, poseban i u tom ljudskom kao poruka koju ljudi prepoznaju. I ja sam siguran da ako se i dogodi ovaj muzičko-scensko djelo, što bi ja volio, moram priznati da 2 moja prijatelja su tu angažirana oko toga, evo Krajač i Dražen Žanko, mislim da bi to bio još jedan korak prepoznatljivosti te poruke koju Dražen šalje. U nekom povijesnom ili političkom smislu uvijek se govori o pokretima, ali Dražen je bio taj pokret. Svi se sjećamo dana kada su ljudi morali doći 2-3 sata prije početka da bi uopće uzeli svoje mjesto u Domu sportova. Sjećate se tih dana? Naravno se sjećam, ali moramo to napraviti distinkciju između ovog dijela i bilo kakvog političkog. Nema nijednog hrvatskog političara, možda će se neko naljutiti, koji je bilo gdje u svijetu prepoznatljiv na taj način na koji su naši sportaši, a pogotovo neki koji su ikone poput Dražena ili sad nekih drugih. I to čini tu distinkciju, to je ta razlika. Gdje, kao što ste rekli, ljudi pune dvoranu 2 sata ranije, gdje osjećate emociju u zraku. A to su ti posebni trenuci. Tu emociju nekako želimo razgovoriti možda u Splitu. Involvirani ste na neki način u taj cijeli projekt, ako do toga dođe. Što mislite o toj priči iz Hrvatska u Splitu u dodatnim kvalifikacijama za olimpijske igre? Pa upravo evo, dok mi razgovaramo, Stojko i ekipa su u Splitu i rade inspekciju dvorane i hotela kao potencijalnog domaćina kvalifikacija. Ja mislim apsolutno ne samo da to podržavam, nego živim za to da se košarka ponovo plasira u Tokio i to bi bio jedan veliki uspjeh. Ja mislim da su oni to zaslužili jer su na neki način, po mom mišljenju osobno, nepravedno došli u situaciju omalovažavanja, osporavanja, što inače mi Hrvati jako volimo, tu smo stvarno jaki, kao što vi kažete. Tako da ja bih stvarno volio da se to u Splitu dogodi, da se baš i u Splitu dogodi. Vidjeli smo kakva je bila tekma sa Mađarima, to je ta atmosfera, to su te emocije, to može samo sport izazvati. Stanko Šarić prenosi s kakvim se izazovom susreo u skladanju ove pjesme. Izgleda sve skupo jako čudno. Ja prije svega nisam nešto Bog znao u sportu, bio sklon u sportu, ali bez obzira, dakle, da, Dražena znaju svi, to je sasvim jasno, dakle, njegovu veličinu, legendu, svi smo osvijestili. Ali, dakle, kako je došlo do mojeg sudjelovanja u cijeloj priči, dakle, autor same ideje o
zapravo predstavi koju bi posvetio Draženu Petroviću i jednoj pjesmi koja bi se koristila tijekom predstave je Dražen Runje. I on mi se obratio da se oko toga nađemo, izložio me svoju ideju, ja sam je odmah prihvatio, ali je to nešto sjajno po mom mišljenju. Dakle, takve neke veličine kakav je Dražen Petrović zaista ima razloga još dugo držati u sjećanju i o njima često pričati i spominjati, jer to je zaista nešto što ne bismo htjeli zaboraviti. Evo, to je bio povod da se uključimo u cijelu priču. Dražen mi je ponudio da probam, prije svega otpjevati pjesmu, ali mi je poslao tekst na kojem smo neko vrijeme radili i dotjerivali ga, to jest on ga je dotjerivao neke sugestije i tako. Ja sam pokušao napraviti glazbu, iako nemam neka velika iskustva u tom smislu, ja sam više izvođač nego autor i njemu se dopala ta glazba koju sam napravio i na kraju tako i završilo. Dakle, na njegov tekst, moja glazba, aranžman su radili, ja tu moram reći, vidim da on to zapravo zaboravi kako se on ne bavi ovim stvarima, možda nije previše bitno, ali želim reći da su aranžman napravili Denis Špegelj, Ivan Šarić i Antonio Zadro. I vrlo sjetni onako tonovi, rekao bi da će lako ući i u uho i u dušu. Pa ja sam nekako, razmišljajući glazbi, zapravo shvatio da će to biti korišteno na kraju predstave, dakle u jednom odjavnom dijelu, pa ne znam jer mi to Bog dao da pogodim baš takvu jednu notu koja je potrebna. Ako jesam, bit ću jako sretan da tako osjećaj, dakle, i pobudimo kod ljudi koji to budu gledali. I za kraj Ivica Krajač, koji bi za sljedeći Draženov rođendan trebao dovršiti musical, glazbeno-scensko djelo koje će donijeti definitivno novu dimenziju u shvaćanju veličine Dražena Petrovića. Nastao je sasvim spontano jer se poklopio Draženov rođendan danas, a ja sam upoznao i majku i tako dalje, a inače sam obožavao Dražene i tako dalje, ali ideja se rodila u glavi ovog Dražena Runje, koji je i napisao jedan veliki, opširan esej o Draženu kao osobi, ne kao samo sportaš, nego kao osobi. Ja sam po toj ogromnom eseju rekao to bi se moglo sve pretočiti u jednu veliku kazališnu predstavu i ja mislim da bi bilo najbolje da dobije formu povijesne legende. Jer Dražen je već legenda, a ući će još za 100 godina će se isto spominjati Dražen kao što se danas spominje. Prema tome, to je poruka da zapravo imamo tu legendu i onda sam rekao to onda treba napraviti u stilu antičke tragedije. I tu sam se srećom sjetio na odličnu usporedbu sa okovanim Prometejem od Eshila, koji je uzeo vatru i dao ljudima da bi živjeli, da bi počeli živjeti, jer vatra je izvor života. I naravno, a onda je Zeus poludio jer je ovaj ukrao vatru pa ga je okovao na planinu, na klisuru. Dražen je imao tu istu sudbinu. On nije ukrao vatru, ukrao im je loptu kojom su oni nespretno igrali. On je vidio to pa je rekao nećete vi, dajte tu loptu. Ukrao je, otišao i dao ljudima loptu i napravio senzaciju koja se zove košarka. I napravio senzaciju da ga svi pamtimo. Vaša emocija o Draženu prije 30 godina, baš sam pričao sa ljudima ovdje, svi ga pamte, svi pamtite pune dvorane, tu energiju, taj zanos. Pamtim, ja njega jako dobro pamtim jer smo bili i prijatelji dobri i sa Acom i sa ovim, jer ja sam u nekakvom rodbinskom vezu sa Mirkom Novoselom koji mu je bio stalno njegov i trener i sve, tako da sam bio jako vezan u sveh njih. Naravno, oni su onda putovali puno, ja sam prestao putovati kad su oni počeli putovati, tako da evo, ali ideja i uopće sjećanje na Dražene je nešto neopisivo. I naravno da se dogodilo čudo i u tom NBA-u i tamo je postigao sve nešto se može postići. A moja ideja je na kraju ove priče da ukinemo sve ratove, ukinemo vojnu industriju, nema više pušaka, mitraljeza, nema helikoptera, nema topova, nema ničega. Ima samo sportski rekviziti. Koplje, kladivo, diskos, i naravno na kraju lopta, ali lopta za sve igrati rukom, nogom, glavom, reketom, sve. A Dražen će biti vođa te vojske nad svima, odozgo. Će voditi tu vojsku sportaša koja će preuzeti svjetski poredak i nema više pokolja, nema ratova, nema ubijanja, nema paleža, nema ničega. Samo je takmičenje
na fair playu. Ne? Prema tome, to je ideja osnovna, ne? Koja može potrajati još godinama i godinama. Za sve nove generacije koje dolaze da im bude poticaj. Na samom svršetku pogledajte glazbeni spot Dražen za sva vrimena. Osmijeh si široki imao ti, za jedinim bratom si krenuo mlad, nijedan nije bio ko ti, prebrzo tvoj je došao san. Uz šibenske stine plima se diže, neka te sila vukla u svit, kod kuće je ostao prazan je stan, u tren si postao hrvatski cvit. Za sva vremena, za sva vremena, Draženovo ime i priča i sjena. Za sva vremena, za sva vremena, ostali smo sami, kapetan nam triba, Draženovo sunce sada more ziva. Za sva vremena. Svaki ne vridi nebeske njive, malo je zlata, još manje je sjaja, pokaži gdje sada najveći žive, zvizda je tvoja vječna bez kraja. Na kraju pisme još jedno je slovo, kapetanska traka je ostala sama, sve što si radio bilo je novo, svoju si mladost poklonio nama. Za sva vremena, za sva vremena, Draženovo ime i priča i sjena. Za sva vremena, za sva vremena, ostali smo sami, kapetan nam triba, Draženovo sunce sada more ziva. Za sva vremena, za sva vremena, za sva vremena, Draženovo ime i priča i sjena. Za sva vremena, za sva vremena, ostali smo sami, kapetan nam triba, Draženovo sunce sada more ziva. Za sva vremena, za sva vremena. Naša je sljedeća tema HT Premier Liga i to kroz reminiscencije onoga što je bilo prije par dana i dakako uz najavu što će biti. Dvije vrlo interesantne utakmice imali smo prilike vidjeti, jedna od koje smo očekivali veću dramatiku, ali ovoga puta je Cibona slomila Split, ali posebno interesantno bilo je u ogledu između košarkaša Zaboka i Šibenika. Dakle, to plus najava sljedećeg kola u sljedećim trenucima u programu Hrvatske košarke. Cibona nadvisila Spličane sa čak 30 koševa razlike u derbi susretu HT Premier Lige. Čak dvije utakmice otišle u produžetak u kojima je Šibenka slavila u Zaboku, a vrijednosnice u Osijeku protiv Punta Mike. Adria je oškrljevo došlo do prvih bodova, Hermes i dalje jedina naša momčad bez pobjede. Zadar je ostao bez trenera Ante Nazora koji je sporazumno odstupio uoči susreta sa Dubravom. Na početku o derbiju Cibone i Splita izostala je dramatika, a samim tim šarm derbija nije potpun.
Cibona je protiv Splita već početkom druge četvrtine imala 20 koševa razlike i povratka u meč uslijed takvih okolnosti nije bilo. Cibona je otvorila dvijema tricama, pogodila 6 od 7 na početku, do kraja čak 14. Unatoč brojnim utakmicama u zadnje vrijeme, Cibona je bila svježa i agresivna s brojnim strijelcima u prvome dijelu. Roko Prkačin je još jednom bio najefikasniji Cibonin igrač kao i prije 5 dana protiv Dubrave. 16-godišnji mladić ubacio 21 koš uz 6 skokova. Pogodio je 8 lopti iz 12 pokušaja, nova korektna partija Shayna Gibsona koji se zaustavio na 14, uz 4 trice dok su Kovač i Bundović dodali 11. Splitski reprezentativni kandidati Marčinković i Kalajžić ostali su bez poena iz igre. Kombinirano su promašili svih 10 lopti, Split je ostao na 37% šuta, tek je Darko Bajo bio dobar sa 16 koševa. Izvrsna uzbudljiva predstava u Zaboku i vrijedni šibenski bodovi nakon produžetka, prekrasno nadmetanje mladih reprezentativaca Luke Tomasa i Tonija Nakića, u kojem je Nakić fantastičnom prezentacijom u produžetku presudio, a dodatnih 5 minuta osigurao je ludom tricom Luka Tomas. U dodatku domaćin se previše potrošio, previše je toga palo na Tomasa koji je istina generalno bio odličan završivši utakmicu s 28 koševa, 6 skokova i 5 asistencija. Šibenki je pobjedu donio Toni Nakić. U produžetku kojega su gosti dobili s 11-2, Nakić je ubacio 6 poena uz 2 trice i 2 asistencije, potpisavši na taj način doslovce sve koševe svoga sastava u dodatnih 5 minuta. Na kraju 18 koševa iskusnog Vladovića, 15 Nakića, Tonkovu koji je imao 16 koševa i 13 skokova. Košem Lovre Bašića, vrijednosnice Osijek su u 23. minuti povele protiv Sonic Punta Mike s ogromnih 57-37. Održavao je domaćin prednost naoko rutinski praktički do kraja. Istina 2 minute prije završetka, razlika je prepolovljena, ali još uvijek iznosi respektabilnih 10 poena. Netipična, luda završnica u kojoj Zadrani serijom 10-0 u 120 sekundi uspijevaju izboriti produžetak i to kako. Samo 11 sekundi prije konca, vrijednosnice su imale 86-82, a nakon nekoliko promašenih trica sa svih strana, loptu uzima Emiliano Banić i pogađa iz kuta uz nepotrebni Buljevićev prekršaj. Rezultat svega je iznenadni produžetak. U produžetku se u dobroj mjeri iskupio Buljević sa 7 koševa i Osječani su ipak uzeli ono što su trebali 15 minuta ranije. Lovre Bašić je bio najkorisniji igrač cijela kola, u tom segmentu zbilja fenomenalan, o tome ćemo poneku rečenicu i kasnije, a kod Punta Mike je najbolji bio Juraj Segarić sa 22 poena i 8 asistencija. Očekivana pobjeda Gorice protiv Hermes Analitike, čime je ekipa Josipa Sesara odmah iza Cibone na tablici s 3 pobjede u 4 kola, dok je momčad Gorana Zadravca i dalje jedina bez osvojenih bodova. U ponovno momčadskoj interpretaciji Gorice, u kojoj je 10 igrača odigralo najmanje 14 minuta, najbolji je bio Mislav Brzoja, ubacivši 21. Prva pobjeda ekipe Damira Rajkovića u ovogodišnjoj sezoni HT Premier lige, pobjeda Škrljeva protiv Alkara. Ivan Batur je odigrao najbolju utakmicu za Škrljevo otkada je preselio iz Zaboka, trener ga je držao svo vrijeme na parketu, u tom razdoblju Batur je punio rubrike koje se puniti mogu, 26 koševa, 6 skokova, 5 asistencija i 3 ukradene lopte. Zadar je ostao bez trenera, Ante Nazor i klub sporazumno su raskinuli odnos, nadziralo se to posljednjih dana i pritisak je za Nazora postao neizdrživ. Zadrani su u međuvremenu sa 40 razlike nadvisili Dubravu Furnir, Fina Uljarevićeva utakmica s 20 poena debitirao je vrlo mladi Duje Brala, Zadar će preuzeti Daniel Jusup. Tablica nakon 4 odigrana kola, Cibona je jedina bez poraza, zatim Gorica, Šibenka i Zadar koji imaju omjer 3-1, Zabok, Split i Alkar te vrijednosnice Osijek sa 2 pobjede i 2 poraza. Dubrava, Sonic Punta Mika i Adria Olj Škrljevo imaju omjer 1-3, dok je na posljednjem mjestu Hermes Analitika sa 4 poraza. Lovre Bašić iz vrijednosnica Osijek je najkorisniji igrač kola, indeks valorizacije njegovog učinka je sjajan. Postigao je 26 koševa uz 11 asistencija, 5 skokova i 4 ukradene lopte. Za sami kraj, evo i parova petoga kola HT Premier lige. Već za nekoliko trenutaka uz prijenos u programu Arena Sport televizije počinje susret između Šibenke i Adrije Olj Škrljevo. Subota donosi 2 ogleda, Dubrava Furnir protiv vrijednosnica Osijek u 17, te sat potom Hermes Analitika protiv Zaboka. U nedjelju još 3 utakmice u petome kolu našega prvenstva. Split i Zadar, veliki derbi u 17 sati. Alkar u Sinju čeka sasvim sigurno uz pune tribine Cibonu u 19, dok će Sonic Punta Mika ugostiti također u 19 sati Goricu.
Dva su kola košarkašica iza nas, prvenstvo je dakle počelo i čini se da već možemo donositi određene procjene kako bi to moglo izgledati ove sezone. Definitivno će prvenstvo košarkašica biti izjednačenije. U kojem će sve to pravcu ići, zaključit ćemo i pokušati analizirati kada za to dođe vrijeme. Pregled košarkaškog prvenstva za djevojke pripremio Jure Čajavec. Završeno je drugo kolo prvenstva Hrvatske za košarkašice, u kojemu nije bilo iznenađenja. Šibenik je bio bolji u derbiju Dalmacije i slavio protiv Splita u gostima. Rezultat je bio 55-89 u korist Šibenika. Najbolja na parketu bila je Silov sa 20 poena, inače je donedavna igračica Splita, dok je kod Spličanki najbolja bila Gabriela Visković sa 15 koševa. Iza branice Ivana Đukića nisu imale šanse protiv gostujuće Raguze. Konačan rezultat bio je 36-94 za Raguzu. Kod Pule najefikasnija bila je Simović sa 10 koševa, dok je Raguzu do druge pobjede predvodila Ana Haklička, koja je ujedno bila i najbolja igračica kola sa 22 poena, 13 skokova i 7 asistencija. Osim nje dvoznamenkasta bila je i Molnar sa 18 koševa. Medveščak je upisao drugu pobjedu sezone. Ovoga puta prvakinje su bile bolje od Plamen Požega i pobijedile rezultatom 74-51. Briljirala je Strize koja je ubacila 21 koš, a odlična je bila i Hajdin sa 18 poena. Novi prvoligaš FSV upisao je prvi poraz ove sezone, a Trešnjevka drugu pobjedu. Rezultat je bio 49-72 u korist mladih igračica Trešnjevke. Majstorski je odigrala Majstorović koja je ubacila 17 poena, a FSV-u nije pomogla niti sjajna Carter koja je drugu utakmicu uzastopce bila dvoznamenkasta, ovoga puta ubacila je 21 koš. I za kraj pregleda drugoga kola, Zagreb je kod kuće savladao Zadar rezultatom 70-47. To je bila sjajna partija iza branica Đure Simona, a najbolja je bila Marić sa 19 poena, odmah uz nju Jurić sa 16. Kod Zadra je raspoložena bila Vrsaljko sa 16 koševa, međutim to nije bilo dovoljno za neki dobar rezultat Zadra. Pogled na tablicu, na prvom mjestu Šibenik, odnosno 4 ekipe, možemo reći, koje imaju omjer 2-0, Šibenik, Raguza, Medveščak i Trešnjevka. Zatim petu poziciju drži Zagreb sa jednom pobjedom i jednim porazom, PSV također ima isti omjer, dok Split, Plamen Požega, Zadar i Brijunka Pula u dvije utakmice upisali su 2 poraza. I za kraj raspored trećega kola. Šibenik dočekuje FSV, Raguza Split, Zadar Brijunka Pula, Plamen Požega Zagreb i derbi za kraj Trešnjevka Medveščak. Dragi naši, to je sve u 6. emisiji Hrvatska košarka, koja je gotovo u cijelosti bila posvećena velikom Draženu Petroviću i to je zaista najmanje što iz našeg skromnog kuta gledanja možemo napraviti za tog velikana, za genijalca, za Dražena Petrovića. Sljedećega tjedna pretpostavljam, poštovani gledatelji, kako ćemo otići malo izvan Zagreba, posjetiti naše klubove, ali o tom kada se vidimo za tjedan dana, to je i poziv svakako za novo druženje. Toliko u 6. emisiji Hrvatska košarka, vidimo se za tjedan dana.